Ok ljudi, ja sam Davor i dobrodošli na Džumbus. U današnjem videu pokazat ću vam svoje trikove kako napraviti jako dobre fotke na Instagramu, jer svi ste me to ispitivali ispod svake slike na Instagramu, također i na svakom live-u i u masu komentara ispod mojih videa. Piše, Davore, kako ti urediš te slike, kako ti slikaš te slike, reci nam svoju tajnu, tako da ću vam danas otkriti svoju tajnu. Prva jako bitna stvar je ta da imate dobru kameru na telefonu. Naprimjer, ovaj Huawei P9 ima dual lens Leica kameru koja je savršena za slikanje fotki u mraku sa super svjetlom. A još jedna dobra stvar je što ta dual kamera, to je onako dvije kamere za duplo bolju sliku, mislim, halo? Također imate veliku prednost ako imate rasvjetu kao što ja imam u umjetnu rasvjetu, jer je danas vani toliko mračno da je to opisalo doslovno. Ja kad otvorim prozor, stavim kameru pred prozor, pred kakvim inače snimam video, doslovno ima nula svjetla, nula. Ali kad imate umjetnu svjetlost koja podsjeća na dnevnu svjetlost, možete se fotkati bilo gdje. Naprimjer, otvorite kameru, napravite selfie. I kad smo napravili selfie, selfie se automatski može proljepšati i izgledate prekrasno. Vrlo bitna stvar kod selfijanja je ta da morate prepoznati svoj kut i da se to kuta morate držati. Mislim, bio taj vaš kut od dozgor, sa strane, ravno. Ja preferiram ravne kuteve, znači nešto otprilike ovako. U principu najbitnije je samo da prepoznate svoj kut, znate gdje je svjetlost i ne dopuštite sjenama da padaju iz krivih kuteva. Naprimjer, kad je god svjetlo ovako izravno, naravno slikat će se ovako, nešto se slikati ovako sa strane, gdje će dobiti ove nepoželjne sjene, naprimjer evo sad ću vam se slikati. I tu imate te nepoželjne sjene, jer je pola lica u sjeni. Također, isto sa druge strane, isto kad se okrenete prema svjetlu, dobijete ovaj ružan, ali stvarno ružan dojam, da je za vas onako sunce, vi ste skroz u tom overexposure-u od tog kontrasta koji je totalno u minusu. Znači, to nemojte raditi. Znači, držite se toga da je svjetlost uvijek ispred vas, da je selfie pun svjetla. Spremite se za skupljanje lajkova na Instagramu. Što se tiče fotkanja drugih, to je stvarno jako bitno, gdje je blagdana, gdje se svi družimo, dolazi nam rodbina, dolazi nam bake, djedovi, prijatelji. Naravno, tu se svi okupljamo i tu trebaju pasti jako dobre fotke. Sa dobrom kamerom, naravno, i dobrom svjetlosti, ako ne snimate pri dobroj svjetlosti. Ako ne snimate pri dobroj svjetlosti, sve što trebate napraviti je samo znati, iskadrirati ljude da vam svi stanu u kadar, da se svi lijepo fotkate i to možete okačiti, možete isprintati, možete okačiti ovako negdje na zid kao što sam okačio sve ove fotke iza. Uglavnom, bitno je samo da budete prisutni u svakom događaju. Naravno, ne morate visiti na svojim telefonima, ne morate biti online non stop, ali da znate gdje je vaš telefon, da možete uhvatiti tu savršenu obiteljsku fotku ili prijatelje ili nešto. Naravno, osim kod rađenja fotografija, sve nas zanima kako to na Instagramu izgleda tako savršeno i kako se to napravi da izgleda tako hollywoodski i prekrasno. Uglavnom, ja imam svoj set aplikacija, znači kao to su top aplikacije koje se trebaju koristiti. Uglavnom, prvo je Photoshop Lightroom, aplikacija koja je savršena za uređivanje fotki, jer u njoj možete napraviti apsolutno sve od saturacije, boja, prilagodbe, praktički cijeli edit fotke kroz boje, najsavršenije što možete, bez ikakvih efekata, znači ono, baš sirovo, ali da izgleda lijepo. Meni se to jako sviđa i ja to radim na svoj fotkama dosta samo da sve spustim onako na nulu da dobijem onu prekrasnu bijelu pozadinu. Također, Viscocam kao jedna od najpoznatijih aplikacija za uređivanje fotografija. U zadnje vrijeme nisam jako zadovoljan s njihovim novim dizajnom i svime, ali ako uđete u aplikaciju vidjet ćete kako se promijenilo i brzo ćete se naviknuti na to. Uglavnom, aplikacija vam nudi stotine efekata koje možete skinuti, neki su besplatni, neki se plaćaju, ali ja također, doslovno, ja sam kupio sve efekte, ali koristim onaj besplatni HB2, T1, uglavnom, imate ih puno od kojih možete napraviti savršen Instagram feed. Naravno, ponovno vam govorim, što je fotka ljepše slikana i čišća, to će svi efekti ljepše sjedati, to će vaš feed izgledati bolje. To se tiče fotkanja i prisutnosti svugdje da sve morate onako slikati, okačiti na Instagram, tagiti na Instagram story, svi znamo da se tu baterija troši onako brutalno puno, i zato moramo biti spremni na to da svoj mobitel napunimo u što bržem roku. Ovaj ovdje Huawei mobitel ne samo što ima tu dual kameru koja je brutalno dobra i radi, naravno mobitel radi jako jako dobre selfije, također ima i brzo punjenje gdje ćete doslovno u roku pola sata napuniti 50% baterije. Doslovno možeš otići napraviti sendvič, otići na WC, pojesti sendvič, ne stigneš pogledati ni pola epizode serije, tebi je mobitel već pun i spremno si dođeš vam savršeno.
To je bilo sve od ovog videa, ako vam se video svidio bacite veliki like, komentirajte kako vi uređujete svoje slike za Instagram, da li ukačite sirovu sliku i onako to sam slikate kroz aplikaciju, da li uređujete, koliko dugo ih uređujete, šta sve koriste za uređenje, jer ću čitati komentare ovog videa. Također bacite subscribe na Jumbo, zašto ako do 25.12. dođemo do 100.000 subscribera, Petar i ja ćemo sa nekim od vas zameniti na jedan dan svoje živote, znači imat ćete pristup svim našim društvenim mrežama, biti ćete s nama kroz cijeli dan i moći ćete okačiti svoju sliku na moj savršeni feed, tako da ću vas ovdje moći naučiti iz prve ruke. Tako da hit that subscribe button, uglavnom, znači udrite po subscribe-u da što prije skupimo tih 100.000 i također pretplatite se na moj kanal, link je dole u opisu videa i to, vidimo se u sljedećem videu. Hvala na gledanju, velika pusa, bok!